Since studies have shown the best way to learn a language is listening to it, I present you a short story on Croatian language. You will learn basic phrases and vocabulary such as going to school, going to work, days of the week, and much more. You can follow the text in the video, but for the best results, I recommend listening again, not watching the video, just listening. Let's start. Ivan i Marko su najbolji prijatelji. Ivan ide u školu, on je učenik, a Marko na fakultet, on je student. Marko je samo 3 godine stariji od Ivana, no Marko je već punoljetan, a Ivan maloljetan. Njegovi roditelji zabranili su mu da izlazi u klub s Markom. Ivan je zbog toga tužan i razočaran, a Marko ljut. Jedne večeri dvojica prijatelja, Ivan i Marko, dogovorili su se za izlazak u grad usprkos zabrani Ivanovih roditelja. Došli su ispred kluba, ali nisu mogli ući. Osobne iskaznice na pregled molim, rekao je zaštitar koji je stajao na vratima kluba. Dečki su se pogledali i znali su što će se dogoditi. Ti ne smiješ ući, reče zaštitar Ivanu. Zašto? Pita on. Jer još nemaš 18 godina, odgovori čovjek. Ali Ivan je pokušao nešto reći, ali Marko ga je prekinuo. Dođi, reče mu, nema smisla da se raspravljamo. Trebamo prihvatiti stvarnost. Moramo čekati još 1 godinu i ti ćeš biti punoljetan. Dobro, reče Ivan tužno. Čekat ću još 1 godinu dana, a onda ću izlaziti van svaki tjedan za vikend. Misliš na subotu i nedjelju? A što ćeš raditi ostatak tjedna? U ponedjeljak, utorak, srijedu, četvrtak i petak. Reče Ivan, sada od ponedjeljka do petka idem u školu, a onda ću morati ići na posao. Imaš pravo, izlazit ću samo 1 tjedno. Dobar plan, reče Marko. Želiš li sada ići kući ili u park da još razgovaramo? Idemo u park, odgovori Ivan. Hajmo. Prijatelji su otišli u park i vratili se doma ujutro pred zoru.